Zdravo, evo sad sam našao jednu jestivu gljivu. Zove se preznac. Spada u rod mlječnica. E vidite, ovdje curi mlijeko. Samo mu ime kaže preznac, može se jesti prijesno. Evo sad ću ja vam pokazati. Kad ga omamite, izlazi mlijeko iz njega. Na što posjeća ukus? Pa ne znam. Ja, mlijeko je grko, malo grko. Ne znam baš sad na što posjeća ukus, ali... Ukusno? Jako je lijepo, ukusno. Eto, vidimo se. E, evo, sad sam se sjetio na što podsjeća ukus. Ukus podsjeća na lješnik. Evo. Dobro je.